Ali evo, želim prije svega da prije nego što iznesemo svoje vječnička pitanja, da se oni uvijek odnose na funkciju, odnosno na osobu koja je nosioc funkcije koju obnaša, a nikako privatno se nikad nisam nikoga hvatao ovdje u gradskom vijeću Tuzla. Prema tome, obzirom da sam pregledao neki snimak, vidim da je na prošloj sjednici bilo ličnih nekih pitanja i tako dalje, što nije korektno i ne znam, nije prije svega ni zadatak, ja mislim, ni tog kluba, niti jednog kluba. Mi smo ovdje dobili mandate da se bavimo problemom građana, a nikako nismo dobili mandate da ulazimo u privatne bilo kakve odnose. Prema tome, poštujući dignitet porodica svih vijećnika, ja se neću hvatati za to, mada bi recimo mogao i ja postaviti određena lična pitanja ili kako se pripravnički staž prvobitno u javnim ustanovama daje više decenijskim studentima za razliku od zlatnih, ne znam, i srebrnih studenata i tako dalje. Kako to da određene osobe kako to da su određene osobe koje su u bliskom srodstvu sa vijećnicima uzimali su narudžbe za ugalj, šljunak i tako dalje, a nikad ni do danas dan ga nisu isporučili. Kako to da oni rade u privatnim radionicama, nikad ne plaćaju poreze i tako dalje. Znači, možemo se svega dohvatiti, trenažnih procesa u odnosu u nekim klubovima i tako dalje. Možemo se dostaviti, ali ja ne želim time da se bavim, jednostavno te osobe koje ja pozivam ih kao vitezovi da izađu za govornicu i da se borimo tu, a ne da se kriju iza suknji. Počet ću ja postavljati pitanja lične prirode vezano za odnos kćeri i vlasnika firmi i tako dalje. I to ćemo ovdje postavljati pitanja. Ako ti ljudi nastave sa ličnim pitanjem.